otišla je u ruke autorici Zora Young iz Tajvana, The Drawing Girl. Međutim, autori nisu ovdje, ali će nagrada biti uručena avionom, ja mislim. The special award for Bulgarian and the creation of understanding and imagination goes to The Drawing Girl. Brončana plaketa Rudinske glave, slika suvremenog hrvatskog slikara, odlazi u Poljsku za film Uspomene autorice Justine Ratajčak. Justina Ratajčak from Holland. I ta će nagrada biti naknadno dodijeljena. Evo ga, imamo predstavnika. Kristina. Srebrna plaketa Rudinske glave, slika suvremenog hrvatskog slikara, odlazi u Iran za film Prepariranje autora Moina Roholaminija, ispričavam se, a nagradu će preuzeti predstavnik iranskog veleposlanstva, gospodin Aziz. Zlatna plaketa Rudinske glave, slika suvremenog hrvatskog slikara, ide u ruke također u Poljsku za film S druge strane autora Dariusza Henka. The gold card goes to On the Other Side of the River from Poland by Darius Henka. Imamo predstavnika. Sad. Grand Prix za najbolji film festivala, a dobit će i plaketu i skulpturu Arkade Požeška Bolta, djelo požeške umjetnice Anite Grbavac-Jakobović, diplomirane slikarice. A to djelo, tu nagradu dobiva Kameni jezik autora Reze Saveisa iz Irana. Anita Grbavac goes to Stoney Language by Reza Saveja